Djeca u školama često oboljevaju od različitih virusnih i bakterijskih bolesti, a najjednostavniji način na koji možemo spriječiti to jeste pranje ruku. Kompanija DM je ovaj put izdvojila određen iznos za 10 osnovnih škola na području Bosne i Hercegovine u namjeri da učenicima osiguraju osnovne potrebe za održavanje higijene. Radi se o projektu Čiste ruke, zdrav život. Treća osnovna škola iz Mostara je sudjelovala u kampanji kompanije DM, gdje su pozvane sve škole u Bosni i Hercegovini da se uključe u projekt. Projekt koji podupire, znači, zdrav život, okoliš u školama. Mi smo sudjelovali i evo, između 120 škola izabrani smo među 10 najboljih. Ovaj projekat će se realizovati u vidu nabavke sušila za ruke, dozera za sapun te opremanjem sanitarnih prostorija, što će u velikoj mjeri doprinijeti rješenju ovog problema. Vrlić je kazao kako se ova priča odlično uklapa u nastojanje škole za zdravim životom učenika. Sretni smo što su naši kupci sudjelovanju u inicijativi DM zajedno za zdrav život dali svoj glas projektima koji su smatrali značajnim, te samim tim prepoznali upravo ovaj projekt i nastojanje učenika i djelatnika ove škole, treće osnovne škole u Mostaru, da unaprijede higijenski uvjet u škole i ne samo da unaprijede, već i da potaknu na razvijanje higijenskih navika koji su sigurno osnovni preduvjet za zdravlje i prevenciju mnogih bolesti. Današnjim uručenjem čeka počela je implementacija ovog projekta, a njime se, kako su istakli organizatori, žele osigurati osnovni higijenski uslovi, razvijanje higijenskih navika te proširivanje znanja o važnosti čistoće.